autor Milovan Brkić Otvoreni prelom duše iz svog stana, koga uprava za izvršenje krivičnih sankcija tretira kao pritvorsku jedinicu, jer su im sudije apelacionog suda u Beogradu, ukidajući presudu višeg suda, kojom sam zbog pozivanja na nasilno rušenje ustavnog poredka osuđen na godinu i dva mjeseca zatvora, 13. septembra ukinule pritvor i zamenile ga zabranom napuštanja stana odnosno kućni pritvor, koja mera je teža od boravka u zatvoru. Ukinule su i presudu, kao nezakonitu ali su me ostavili u pritvoru. Dozvoljeno mi je da idem na fizikalnu terapiju u kliničkom centru Srbije, jer sam jedva živ izveden iz cz -a. Fizikalna terapija se odvija u skučenom prostoru. Mučnu atmosferu popravljaju fizioterapeuti. Pristojni momci, devojke i gospođe koji sa primjernom pažnjom pokušavaju da pokrenu zgrčene šake, prste, kolena, stopala, nakon povrede, a često i preloma. Gospodja, fizioterapeut, uz široki srdačan osmeh kaže mi da je moja oboljka teža, jer je kod mene vidljivo otvoreni prelom duše. Pažnju joj uvijek privuče na nogica na mojoj desnoj nozi kojom uprava za izvršenje krivičnih sankcija prati moje kretanje. I dok se uz pomoć štapa vraćam u pritvorsku jedinicu, susrećem na ulici ljude koji su pogruženi odsutnog pogleda bez osmeha sa zabrinutim izrazom lica. Mlađarija se bori da zauzme sedište u autobusu, ne obazirujući se oko sebe. I oni su odsutni u svom svijetu. U prodavnicu ulazim sa strahom, pažljivo zagledam cene koji su nedeljno uvećavaju i skaču nebu pod oblake. U apotekama sve češće nema meni potrebnih lekova koji su sve skuplji. Autobusi često bespotrebno prikoče vidim da je za volanom neki pakistanac, indus, afrikanac. Sa njima nema razgovora. Naše vozače su oterali u beli svet. U stanu, pritvorskoj jedinici, dozvoljeno mi je da gledam TV, ali bez kablovske, bez interneta, da ne smem da primam nikog u stan, da ne smem da koristim telefon. I gledam TV da se uverim dokle smo stigli i da li ima leka moju duši sa otvorenim prelomom dnevno, po nekoliko sati, sa svih televizijskih stanica sa nacionalnom frekvencijom kezi nam se njuška srpskog diktatora koji nam obećava brda i doline, koji pretida, ako oni njegovi ne pobede, nama nema spasa. I on i mala grupa iz njegove velike propagande laži na sva blate građane, opozicione predstavnike, nazivajući ih najpogrdnijim imenima nabrajaju svoje uspjehe, popločane ulice, pokrivene škole, rekonstruisane mostove, asfaltirane drumove. Ne pominju koliko su se ugradili u izgradnji. Vučićeva kamarila je, poput rojaska kavaca, sve pomela. Budžet, fondove, kreditne linije. U zatvoru i zatvorskoj bolnici sam naučio da prepoznajem strah na licu zatvorenika i bez stražara i dok Arla uče na mitinzima, diktator je smrtno uplašen. Krug oko njega se zatvara. Predsjednik Belorusije nazvao je Vučića na sednici svoje vlade Džukelom. Ima i razloga, jer sa kim se god rukovao, Vučić ga je prevario. Braći u Rijadu i Dubaju, čiju veru je primio, a što u svom izveštaju potvrđuje Cija, sve je obećavao. I prevario ih je. Više ga ne primaju u Kremlju, a brat Xi Jinping traži da se njegovoj zemlji i kompanijama plati dug. Brat Tayyip Erdogan traži da Vučić odmah prizna nezavisnost Kosova. Komesarka Ursula von der Leyen iz Brisela poručuje mu da je dosta njegovih laži i prevara. Nešto slični tvrdi i američki ambasador u Beogradu. Tužiteljka Europske unije Laura Koveši okončala je istragu oko krađe novca kojeg je Vučić stavio na svoje račune. A koji je Evropska unija namenila Srbiji za kupovinu vakcina i respiratora za vreme COVID pandemije. Cija je zaledila Vučićeve račune u ovoj i nekim drugim zemljama. Nekih 25 milijardi dolara. U Dubaju su njegovi računi nedostupni, a ni u Moskvi ni Pekingu ne može da im priđe džaba je krao. U strahu su velike oči, kažu. I srpski diktator je sve nervozniji i preti da će se povući da neće da vlada u Srbiji ako njegova partija izgubi vlast. Iza njega stoji mala grupa smutljivaca iz velike propagande laži. Samo oni. A protiv su oni koji su ga na vlast doveli i održavali i gladni, opljačkani i obespravljeni građani i njegov kartel, sa kojima mora da se obračuna, jer to od njega traže iz Brisela. Šta nas čeka od Božića? Sotona u odori srpskog patrijarha. Patrijarh profitirije brine o svom štićeniku Aleksandru Vučiću. Nedavno je boravio u Argentini, koja je za predsjednika dobila još većeg ludaka. Porfirije Perić imao je susret sa vremešnim bivšim telohraniteljem zloglasnog Ante Pavelića. Patriarh je radio na osnivanju eparhije Srpske pravoslavne crkve, preko koje bi mogao da prenese Vučićev opljačkani novac, jer bi mu mogle biti zaustavljene te transakcije od strane američkih službi. Vučić je uzeo Đinđićevu latifundiju u Argentini, koju je nakon njegovog ubistva nasledila njegova supruga Ružica Đinđić. Vučić najavljuje povlačenje, ako SNS izgubi vlast. Dakle, namerava da utekne. Porfirije će ga odvesti u Argentinu, možda mu navuče i monašku odoru, da ga prikrije. Zbog kućnog pritvora ne idem u crkve. Bogu se molim svakog jutra i večeri. U kuhinji palim sveće i tamjanom kadim svoju pritvorsku jedinicu. Ne mogu da posjetim ni majčin grob. Pomolim se za spas Srbije jer, tvrdo verujem, nama može samo Bog pomoći. Osim ako nas nije zaboravio jer on pomaže hrabrim i odvažnim ljudima koji u njega veruju. U najtežem trenutku u svojoj historiji Srbi su ostali bez zaštite Srpske pravoslavne crkve, dobrog dela sveštenstva, većeg dela vladika i samog patrijarha. Srpski diktator drži u svojoj službi i patrijarha Porfirija Perića od milošte u narodu prozvanog kao profitije njegovo prijateljstvo sa vučićem datira još dok je malijaca pobegao u manastir kovilju od šešelja vernici tvrde da je čisto ljubio ruku i gumanu porfiriju ispod mantije da li je to bila ruka pitali su se vernici koji su poznavali obojicu onoliko koliko je Aleksandar Vučić ostavio pustoš u državi koja se teško može oporaviti, toliko je i današnji patrijarh Porfirije uništio Srpsku pravoslavnu crkvu. Kao mitropolit Zagrebačkov Ljubljanski napravio je velike pronevere novca. Ovih dana mitropoliji Zagrebačkov Ljubljanskoj pretio je stečaj. Zbog duga, a sud je zakazao ročište za stečaj bila je to lepa prilika da mitropolija Srpske pravoslavne crkve pređe u tuđe ruke. Hrvatska i Srpska država donirale su redovno novac za ljubljanskoj mitropoliji, ali mu se gubio trag kada bi Porfirije došao u Zagreb. Sve Vučićeve zahteve Porfirije je bespogovorno izvršavao. Prodavao je i interese Srpske pravoslavne crkve istim žarom kao što je i Vučić prodavao rudnike fabrike, plodnu zemlju, izvore pijaće vode, ubijao svoje neistomišljenike. Patriarh Porfirije Perić podržavao je sve njegove sumanute predloge. Skoro da mu je i aplaudirao. Kada je Vučić pokrao stotine miliona evra pomoći iz fondova Evropske unije za nabavku vakcina i respiratora, Porfirije ga je blagosiljao. Vučić je sav novac stavio sebi u džep, a kupljeno je plaćao iz budžeta po najvišoj cijeni, a potom ga donirao susednim državama. Ne smemo dozvoliti da umre više naših ljudi od broja koji smo ugovorili. Vučića, trgovca smrću, blagosiljao je patrijarh. Ovih dana državni tužilac države Teksas u Sjedinjenim američkim državama podigao je tužbu protiv kompanije Pfizer proizvođača vakcina, tražeći da ovoj saveznoj državi plati milijardu dolara odštete. Tužiteljka Evropske unije Laura Koveš istražila je pljačkanje novca koji je iz Brisela upućen kao donacija Srbiji, a koji je završio na njegovim računima u inostranstvu, a sve vakcine. Respiratore koje je kupovao po više struko većim cenama i u enormnim količinama, koji nisu ni raspakovani, niti su lekari znali da ih koriste, plaćao je iz budžeta. Optužnica je sročena, a komesar je iz Brisela njom u Vučića. Uvek kada je pokazivao svoju pod znacima navodan doslednost u vođenju nezavisne politike, Vučića su podsjećali na krađu para iz predpristupnih fondova i kreditnih linija. Poslednji opis gospođi Ursule von der Leyen Vučićeve politike i nedela možda ukazuje da će optužnica gospođi Laure Koveši, tužiteljke Europola, biti dostavljena Interpolu kada padne u stanje opšte gludila, šizofreni srpski diktator posjeti patrijarha. Poljubi mu ruku ispod mantije, Porfirije ga zagrli i kabinet predsjednika Srbije izda saopštenje kojim ga patrijarh snažno podržava u mudrom vođenju politike u korist svih Srba u svetu. Srpski patrijarh nikada nije ispovedio Aleksandra Vučića. Nije mu oprostio mnoge zločine, pljačke, Patriarh je, suprotno kanonu, venčao u crkvi Anu Brnabić, premijerku i njenu izabranicu Milicu Đurđić. Zbog ovog prestupa crkveni sud Srpske pravoslavne crkve trebalo bi da patrijarha proglasi nedostojnim i izbaci ga iz crkve. Milica je napustila Anu Brnabić i otišla sa bratom Dritana Abazovića u Emirate i rodila sa njim dete. Svaka evropska država sa verskim zajednicama održava odnose u pogledu finansiranja, a i kontrole utroška para. Građani u Evropskoj uniji plaćaju verski porez, koji ide u kasu crkve čiji su vernici ili se tako izjasne. Srpska pravoslavna crkva, međutim, dobija iz budžeta velike svote novca, a sve po će volji i naredbi. Sve u zavisnosti koliko im vladike služe. U Srbiji, jednoj od najsiromašnijih zemalja u Evropi, crkveni velikodostojnici se voze u najskupljim automobilima, vladičanski dvorovi su dvorci koje nemaju ni engleski lordovi, sa poslugom hrane se uvoznom hranom. Priređuju zabave za gospodu iz Ljesenesa. Nijedna eparhija nema narodne kuhinje za gladne vernike. Sveštenici ne obilaze stare i bolesne parohijane. Samo u Biroharač... harač, cene za sahrane, opelo, osvećenje objekta, krštenje sa osvećenje vodice i slavskog kolača. U magazinu Tabloid objavili smo nekoliko pisama diplomiranih teologa koji nisu postavljeni na svešteničke dužnosti jer je teško razbiti lobi iza kojih stoji patrijarh Porfirije. Oni izdržavaju porodice radeći na skladištima građevinskog materijala ili kao građevinski radnici. Objavili smo i više pisama u kojem vernici optužuju sveštenike crkvene opštine u Žarkovu i Banovom brdu da su trgovci nekretninama, da podvode vernice i seksualno ih iskorišćavaju. Pisma smo prosledili njegovoj svetosti s molbom za komentar, ali ga nismo dobili umjesto komentara prijavljeni smo policiji da im dostavi naše podatke po dogovoru sa vučićem patrijarh porfirije je priznao autokefalnost makedonske pravoslavne crkve i predao joj u posjed svu imovinu kojoj crkve imanja manastire ni vaseljenska patrijaršija ni druge pravoslavne crkve nisu priznale samostalnost makedonske pravoslavne crkve Ruska pravoslavna crkva je oštro reagovala, ali ni Vučić, ni patriarh tome nisu pridavali značaj. Upućeni tvrde da su Makedonci platili za ovu Trumpu 50 milijuna eura u kešu. Mada zgrči milione, srpski patriarh zaposlene u patriaršiji i njenim službama plaća mizernim iznosima. Ko se pobuni dobije otkaz. Suprotno kanonskim propisima, patrijarh i pojedini episkopi osveštaju bespravno podignute fabrike i poslovne imperije Vučićevih tajkuna, venčavaju njihovu decu, sinove i kćerke i vesele se pod šatorima. Uz veliku napojnicu. Točino dejstvovanje treba da sprovedu nadležni sveštenici. Uz blagoslov patrijarha sklopljeno je mnogo crkvenih brakova homoseksualaca i lezbijki. Ispunjava sve želje ako ima blagoslov Vučića. Srpski patriarhije i konsiljere srpskom diktatoru. Osim što je hteo da Hrvatskoj preda Srpsku pravoslavnu crkvu i njenu zagrebačku eparhiju, Profitiri je brineo o svom štićeniku. Nedavno je boravio u Argentini, koja je za predsjednika dobila još većeg ludaka. Porfirije Perić imao je susret sa vremešnim bivšim telohraniteljem zloglasnog Ante Pavelića. Patriarh je radio na osnivanju eparhije Srpske pravoslavne crkve, preko koje bi mogao da prenese Vučićev opljačkani novac, jer bi mu mogle biti zaustavljene te transakcije od strane američkih službi. Vučić je uzeo Đinđićevu latifundiju u Argentini, koju je nakon njegovog ubistva nasledila njegova supruga Ružica Đinđić. Grešni Porfirije naplaćuje papreno. Vučić najavljuje povlačenje ako SNS izgubi vlast neću da vladam Srbijom ako je se ne snije na vlasti. Dakle, namjerava da utekne. Porfirije će ga odvesti u Argentinu, možda mu navuče i monašku odoru, da ga prikrije. Ali, Vučićeva pomada daleko se osjeća. Šta na kraju reći? Vladika Nikolaj Velimirović je na pitanje vernika šta se to događa sa Srpskom pravoslavnom crkvom odgovorio vero moja, ko te ubi reci, ubiše me sa oltara reci. Bezbožnici kao što je patrijarh Porfirije Perić i neke vladike. Ostaje mi da se pozovem na Isusovu molitvu sa krsta. Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Tri mjeseca u oči izbora patrijarha, magazin Tabloid je objavio da će na taj tron biti postavljen Porfirije Perić, što je izazvalo protest kod nevernih Toma. Procedura izbora patrijarha izaziva neizvesnost, jer se iz šešira između tri kandidata izvlači dulja, a u ovom slučaju na sve tri je pisalo Porfirije. Vučić je i izbor patrijarha sproveo po svome. Po ustavu Srpske pravoslavne crkve vernici mogu u potpisima tražiti da crkveni sud proglasi patrijarha nedostojnim i penzionišega. Hoće li se to desiti u oslobođenoj Srbiji?